Poštovani gledatelji, lijepan pozdrav. Pratite emisiju Ključ zdravlja kojom naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U nastavku emisije pogledajte. Šećerna bolest kod djece. Kako prevenirati i liječiti? Edukacijom mladih do prevencije raka vrata maternice. Zdrave navike i higijena za očuvanje zubi. Na radost pacijenata, ali i djelatnika, napokon je otvorena obnovljena poliklinika u Klinici za očne bolesti KBC-a Sestre Milosrdnice. U polikliniku je uloženo 2 milijuna kuna, a ambulantni dio prvi je put renoviran nakon 43 godine. U Kliničkom bolničkom centru Sestre Milosrdnice otvorena je obnovljena poliklinika Klinike za očne bolesti. Renovirano je između 600 i 700 četvornih metara prostora u koje se ubrajaju ambulante za rad s vanjskim pacijentima, dijagnostički dio i dio za male operativne zahvate. Beskrajno smo ponosni jer kao najstarija klinika na ovim prostorima koja je osnovana i samostalna čak prije nego Republika Hrvatska, što znači 1901. godine, smo uspjeli napokon dobiti polikliničke prostore koji su uređeni na način koji odgovara nama djelatnicima i našim pacijentima. Mi smo u ovoj godini, naravno prošloj godini, 2017. imali jednu doista tešku financijsku situaciju u smislu nemogućnosti nekih velikih kapitalnih ulaganja. Tako je kako je, svaku kunu koju imamo ulažemo u lijekove, ulažemo u materijal, ugradeni materijale, tako da je jednostavno u ovom trenutku samo zahvaljujući profesoru Zoranu Vatavuku, predstojniku klinike, koji je doista bio više nego uporan i svojim žrtvom i svojim donacijama i svojom borbom i svojim ugledom i naravno i svih njihovih kolega koji su stvarno se potrudili, moram reći, i nas prisilili da se jedan dio sredstava izdvoji, uredili ovaj prostor. Osoblje i liječnici bolnice zadovoljni su preuređenim prostorom, a tim više što je svatko od njih mogao kreirati vlastiti radni ambijent i prostor obogatiti svojim detaljima. Mislim da ovaj projekt uvelike doprinosi našim pacijentima kojih ovdje imamo. Otprilike kroz ovu polikliniku prođe od 350 do 450 ljudi dnevno. Zajedno sa svojim pratnjama i svima, mislim da je ovaj prostor sada pretvoren u nešto što je u Hrvatskoj još do sad možda i neviđeno. Ovaj prostor izgledaju kao da su negdje u Europi u najbogatijim zemljama. Osim što će se ugodnije osjećati, imat će i zadovoljnije liječnike kojima će biti lakše raditi u novim prostorima. Znači, benefiti kako za pacijente prvenstveno, ali nama će sigurno biti lakše raditi u preuređenim prostorijama. Sredstva za obnovu osigurali su Ministarstvo zdravstva i Grad Zagreb, ali i djelatnici klinike, koji su se osim novčanih priloga odrekli prihoda od kliničkih studija i tako donirali oko 300.000 kuna. Ovo sad obnavljanje je jedan podstreh za još bolji rad i još bolje posvećivanje našim pacijentima. Mi planiramo nastaviti sa obnovom odjela, znači kliničkih odjela tamo gdje su pacijenti operirani, njihovih soba, operativnih sala. To bi bilo isto tako podizanje na još jedan viši nivo od ovoga sadašnjeg. Važno je spomenuti da je uređen i dio poliklinike namijenjen najmlađima, što će ih razveseliti i uvelike olakšati njihov posjet liječniku. Preuređena je poliklinika, to bi bio prizemni dio koji se sastoji iz hitne ambulante, opće konzilijarne ambulante, mala operacijska sala koja ima ime mala, zapravo je to sala u kojoj se izvode većina zahvata koji ne iziskuju opću anesteziju, zatim ambulante za prednji segment, ambulanta za glaukom, ambulante za vidno polja, kompletna dijagnostika, ultrazvuk, fluorescenska angiografija, IOL masteri, znači sve za operacije prednjeg segmenta, zatim laserski kabinet za laser očne pozadine, za laser prednjeg segmenta, kabinet za kontaktne leće i ono što je zapravo sa čime sve počelo, što će najviše koristiti, znači dječja ambulanta sa dvije ambulante zapravo i jednom čekaonicom u kojoj će naši mali pacijenti zajedno sa svojim roditeljima moći puno lakše izdržati naše preglede i čekanja. Na pitanje kada je projekt obnove poliklinike u Klinici za očne bolesti Kliničkog bolničkog centra Sestre Milosrdnice krenuo, dr. Ognjen Zrinšćak odgovara. Prije godinu i nešto, zapravo krenulo se sa kabinetom za kontaktne leće iz kojeg se onda za
zapravo počelo dalje preuređivati sa tadašnjom malom operacijskom salom koja je sada pretvorena u čekaonicu dječje ambulante. U klinici je 75 zaposlenih, 23 liječnika i 51 medicinska sestra, a dijagnosticiraju se i operiraju gotovo sva očna oboljenja. Važno je naglasiti da se u klinici godišnje pregleda oko 8000 pacijenata kojima će ovaj novo uređeni prostor uvelike olakšati odlazak u kliniku. Prevencija i rano otkrivanje kako bi se bolest što prije stavila pod kontrolu kod dijabetesa su vrlo važni. Na to su željeli upozoriti u iznimno aktivnom dijabetičkom društvu grada Siska, koje je među brojnim aktivnostima organiziralo i predavanje u Sisačkoj osnovnoj školi 22. lipnja na temu šećerna bolest kod djece. Dijabetičko društvo grada Siska broji 246 članova, a najmlađi član ima 7 godina. Zabrinjava kako je broj oboljelih odraslih, ali i broj djece oboljele od dijabetesa sve veći. Nažalost, iz godine u godinu imamo sve veći broj djece oboljelih i drugih populacija, ali u ovom trenutku imamo 18 djece koji su tip 1. Prevencija i rano otkrivanje kako bi se bolest što prije stavila pod kontrolu kod dijabetesa su vrlo važni. Na to upozorava i primariju Slavinija Lagrasta Sabolić, doktorica medicine, pedijatar dijabetologije iz Zagrebačkog KBC-a Sestre Milosrdnice. Ako se radi o tipu 1 šećerne bolesti koja je još uvijek najčešće u dječjoj dobi, onda ono na što prvenstveno trebamo paziti su nekakvi upozoravajući simptomi da se bolest razvija, da se zapravo ne gubi previše vremena, odnosno da dijete ne dođe u jako lošem stanju u bolnicu. Dakle, pojačano žeđanje, pojačano mokrenje i gubitak tjelesne težine trebaju biti nekakvi znakovi uzbune ako ih bilo tko primijeti kod svog djeteta. S druge strane, tip 2 šećerne bolesti je sigurno nešto što će u idućem razdoblju biti sve češće prisutno i u našoj sredini s obzirom na sve veći broj djece koje imaju prekomjernu tjelesnu masu, a tip 2 dijabetesa i prekomjerna tjelesna težina svakako idu ruku pod ruku. Brojke govore kako je Hrvatska zemlja srednje visokog rizika, odnosno da je sve veći i veći broj djece koja oboljevaju od dijabetesa. Prema zadnjim dostupnim podacima radi se otprilike o 17 novootkrivenih slučajeva na 100.000 djece godišnje. Ipak, naglašava primarius Lagrasta Sabolić, kvalitetan život moguć je i uz šećernu bolest. Mi uvijek kažemo da su djeca koja imaju šećernu bolest uvjetno rečeno zdrava i treba ih u tom stanju očuvati do odrasle dobi, odnosno do vremena kad će ta tehnologija moći učiniti puno više nego što može danas. U svakom slučaju, dijabetes je jedna zahtjevna bolest koja traži puno reda u životu, puno discipline, puno znanja i dobre volje. Način na koji će mali pacijenti oboljeli od dijabetesa, ali njihovi roditelji nakon postavljanja dijagnoze nastaviti živjeti, stvar je pojedinca. Ono ovisi o dobi i o tome kakav je neko po prirodi, jel? Ali sigurno da je svakome jako veliki šok kad dozna tu dijagnozu koju, nažalost, nije teško postaviti. Mi nastojimo već kod prvog kontakta na neki način da naši i mali bolesnici i roditelji prođu određen razgovor sa psihologom u vidu jedne potpore. I ono što je svakako optimistično i što im nastojimo reći, to je da kad obole od dijabetesa, ništa što su si u životu zacrtali ne trebaju prekrižiti. Dakle, trebaju nastaviti dalje normalan život kao što žive njihovi vršnjaci, samo uz dosta truda, brige, zalaganja i pažnje usmjerene na svoje zdravlje. Što jednostavniji život djece oboljele od dijabetesa mogao bi omogućiti i kontinuirani mjerač glukoze u krvi, takozvani freestyle liber mjerač. Nakon prošlogodišnje humanitarne akcije za nabavu tih uređaja, dijabetičko društvo grada Siska akciju nastavlja i dalje. Zbog toga što u okviru 24-satne terapije kod djeteta, dijete se ne može svaki puta mjeriti sa bockanjem, a automatski kad stavi senzor na ruku, izbjegne u 90% slučajeva izbjegne hipoglikemiju. Iz dijabetičkog društva grada Siska, koje na ovim prostorima djeluje 21 godinu,
Ističu kako u Hrvatskoj više od 400 tisuća ljudi boluje od tipa 1 i tipa 2 šećerne bolesti, a tek 6% populacije boluje od dijabetesa tipa 1. Redovito pranje zuba osnova je za očuvanje njihove kvalitete, ali svakako treba imati na umu da veliku ulogu ima i genetsko nasljeđe. Udruga studenata dentalne medicine, studentska organizacija koja se može pohvaliti brojnim aktivnostima i uspješnim projektima koji su upravo u službi promicanja zdravih navika za očuvanje zubi. Neke su savjete podijelili s nama. Udruga studenata dentalne medicine djeluje od 2002. godine u okviru Stomatološkog fakulteta u Zagrebu, a njena posebnost su mladi budući stomatolozi koji s posebnim žarom daju savjete kako imati zdrave zube. Nekoliko savjeta dala nam je dopredsjednica Udruge studenata dentalne medicine Marina Barbarić, a jedan od njih je i kako se riješiti straha od stomatologa. Strah od stomatologa zapravo proizlazi od toga što jednostavno tijekom djetinjstva dijete jednostavno se osjeća nekako uplašeno u toj stomatološkoj ordinaciji. Najbolje bi bilo da dijete krene što prije odlaziti stomatologu i da to ne bude kada bude hitan neki popravak, nego da se lagano upoznaje sa tim okruženjem, sa svim instrumentima koji se nalaze tamo i naravno sa osobe. A u kasnijoj dobi, ako se taj strah i dalje pojavljuje, jednostavno pristupiti pacijentu na način da mu se približi to što će mu se raditi u budućim posjetama. Ako želimo zdrave i lijepe zube, moramo se riješiti nekih navika koje štete zubima i prilagoditi se nekim sasvim novim zdravim navikama. Potrebno je naravno prati zube često, 2 puta dnevno, po 2 minute i paziti o tome da se čiste svi zubi onako kako treba i da se čiste međuzubni prostori. Međutim, ne smijemo zaboraviti na pravilnu prehranu. Dakle, potrebno je izbjegavati slatkiše i recimo kod bilo kakvih obroka odmah nakon prati zube kako ne bismo dali priliku tim bakterijama da učine svoje i da uzrokuju karijes. I naravno posjet stomatologu redovan. Na naše pitanje postoje li zdravi slatkiši, Marina spremno odgovara. A zdravi slatkiši sami po sebi ne postoje. Međutim, osoba sa svojim zdravim odlukama i sa svojim zdravim navikama i naravno umjerenosti u tome što jede, može nekako prevenirati nastanak karijesa. Dakle, tu se radi o tome da recimo dijete nakon što pojede slatkiše, prvo će isprati sa običnom vodom, a ne sa slatkim napitkom i onda će nakon toga očetkati zube. Dakle, ključ je zapravo u tome kako se osoba odnosi prema svojim zubima, kada konzumira i naravno da to ne bude prečesto. Ako već nema zdravih slatkiša, postoji lepeza namirnica koje nam uvelike pomažu u očuvanju zdravlja zubi. Namirnice koje su zdrave za zube su zapravo recimo uravnotežena prehrana u pravilu, ali recimo mlijeko se često puta preporučuje kako bi ti zubi ostali nekako jaki i kako bi se održalo njihovo zdravlje. Osim toga, vlaknasta hrana pomaže tome da se recimo ne zadržavaju. Uvijek se govori ono za jabuku, recimo svugdje se pojavljuje jabuka kao nekako znak čistih zubi. Dakle, jednostavno ta struktura te hrane pomaže mehaničkom čišćenju zubi. Nerijetko nam se događa da osjećamo neočekivanu i iznenadnu bol u području zubnog mesa, posebno u ovim hladnim zimskim mjesecima kada zubi jače reagiraju na kombinaciju toplih napitaka i hladnog zraka. No Marina ima objašnjenje i za ovaj problem. Tu se vjerojatno radi o tome da zbog nepravilne tehnike četkanja zuba je došlo do povlačenja zubnog mesa i do pojave ogoljelih vratova zuba. Preporuka je naravno posjetiti stomatologa jer će stručnjak najbolje znati kako pristupiti i doskočiti tom problemu, ali svakako nekad te bolove mogu olakšati posebne paste za zube koji imaju djelovanje na tu zubnu preosjetljivost. Za bijele i njegovane zube često su nepotrebni skupi preparati, već održavanje svakodnevne higijene i još nekoliko sitnica koje čine savršen recept za kristalno bijeli osmijeh.
nema čarobne formule koja će izbijeliti zube, nego je potrebno izbjegavati ono što radi suprotno. Dakle, sve ono što naše zube može potamniti, recimo kava, čaj, vino, tamna hrana, treba u što manjoj mjeri to konzumirati i što više ih izbjegavati. Jedino na taj način možemo održati tu bjelinu zuba. Jedno je sigurno, u zubima se kao i ostatku tijela treba adekvatno brinuti kako bi imali što manje problema, a oni bili sjajni, bijeli i uljepšali naš osmijeh. Prevencija raka vrata maternice se prvenstveno treba provoditi u osnovnim i srednjim školama, upozoravajući mlade o spolnim bolestima, te kako bi ih se potaknulo na odgovorno ponašanje da se izbjegne ta bolest koja je prije pojave papa testa odnosila najveći broj života žena. Prevencija raka vrata maternice je jedan od vrlo važnih akcija u djelovanju. Sigurno da je prevencija raka vrata maternice svima nama prioritet, poglavito sa ovim aktualnim okolnostima gdje je u populaciji sve više tipova HPV virusa visokog rizika za koji su odgovorni za pojavu raka vrata maternice. Zbog svega toga u mladoj populaciji osnovnoškolaca i srednjoškolaca i srednjoškolki treba učiniti sve da se mladi educiraju na prvom mjestu kako bi se prevenirale spolno prenosive bolesti i potaknulo na odgovorno ponašanje, jer je to najbolji način kako bi se smanjili rizici od oboljevanja od raka dojke. Sigurno da je tu i velika važnost i cjepiva kao jednog od protektivnih faktora. No, samo cijepljenje protiv HPV virusa nije dovoljno, već spolno odgovorno ponašanje, znači društveno se ponašati odgovorno, ne mijenjati partnere, upotrebljavati prezervative i zaštitna sredstva, i to je put kako se može među mladom populacijom, prvenstveno sa edukacijom, napraviti velike iskorake. Sigurno da danas sa redovitim ginekološkim pregledima, sa redovitim papa testovima možemo napraviti veliki iskorak, jer na području niti jednog drugog karcinoma nije napravljen takav iskorak kao na području rane dijagnostike raka vrata maternice, jer upravo papa test kao jeftina, pouzdana, vrlo precizna metoda koja se bi trebala u principu kod žene sa urednim nalazom raditi svake godine, spasio mnoge ljudske živote, jer je prije ere papa testa rak vrata maternice bio najučestalija ženska spolna zloćudna bolest koja je odnosila veliki broj ženskih života. I danas između 300 i 400 žena u Republici Hrvatskoj oboljeva od raka vrata maternice, negdje oko 150 ih umire, što su isto velike brojke, i svaki spašeni život nam je prioritet, i zbog svega toga edukacija, prevencija, rano otkrivanje, probir koji se provodi preko Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske, gdje se žene poziva da dolaze raditi papa test u cilju rane dijagnostike, može nam pomoći jako u našem radu, i zato prvenstveno apeliram da se žene redovito kontroliraju i da se na taj način same o sebi najviše skrbe, a mi kao zdravstveni djelatnici ćemo sigurno pomoći i edukacijom i skrblju, jer svima nam je prioritet što manje zloćudnih bolesti. Što se tiče samo tog HPV virusa, njega prenose i muškarci. Da li oni mogu neku prevenciju raditi? Sigurno da je HPV virus, HPV infekcija, spolno prenosiva bolest. Kao i sve druge spolno prenosive bolesti, prenosi se spolnim putem. Znači, sve ovisi i o tipu kontakta. I prema tom tipu kontakta lokalizacija promjena može biti na više regija u ljudskom tijelu, ne samo u području spolnog sustava. Zbog svega toga je HPV infekcija doista aktualna bolest
današnjice koja je na neki način promotor prije malignih i malignih promjena ženskog spolnog sustava, muškog spolnog sustava, sigurno i može izazvati promjene i usne šupljine i mnogih drugih organa. Zbog svega toga, odgovorno spolno ponašanje i žena i muškaraca je na prvome mjestu. Dokazano je da je sjedilački način života rizični čimbenik za razvoj brojnih kroničnih bolesti, uključujući bolesti srca i krvnih žila. S druge strane, aktivan život je u izravnoj vezi s brojnim socijalnim i psihološkim koristima. Dobrobiti redovite tjelesne aktivnosti istražila je Nataša Sladeček. Tjelesna aktivnost, zdravlje i kvaliteta života blisko su povezani. Bez obzira kojoj dobnoj skupini pripadali, važno je da dnevno usvojite i održavate trajnu tjelesnu aktivnost kao važnu životnu naviku. Tjelesna aktivnost, njezine dobrobiti na zdravlje su prije svega dobrobiti na srčano-žilni i dišni sustav, odnosno kardiovaskularni, ako ćemo biti aerobni, tjelesno aktivni aerobnim načinom vježbanja. Isto tako, tjelesna aktivnost ima puno utjecaja i na mentalno zdravlje, određene novotvorine. Iako rekreativno redovito vježbanje mora se provoditi u skladu s našim godinama i trenutnom stanju organizma, intenzitet tjelesne aktivnosti koji se preporuča kreće se od laganog do visokog. Uglavnom se preporuča umjereni do visoki intenzitet, znači za zdrave osobe koje su stare od 18 do 65 godina, dok za starije osobe se isto tako preporučuje umjereni intenziteti. Isto tako mogu i viši intenziteti, ali kod starijih osoba s obzirom na njihovo zdravstveno stanje koje može biti ugroženo, dakle tu govorimo i o nižim intenzitetima. Znači kod starijih osoba zapravo treba prilagoditi intenzitet i uskladiti ga sa dobi. Istraživanja pokazuju da se čak 65% odraslih osoba u Hrvatskoj nikada ili vrlo rijetko bavi nekim oblikom sporta ili rekreacije. Tjelesna neaktivnost poprima pandemijske razmjere i postaje javnozdravstveni problem. Tjelesna neaktivnost je četvrti vodeći rizični čimbenik uzroka smrti u svijetu. Dakle, odmah iza hipertenzije, iza korištenja duhana, dakle dijabetesa. Na četvrtom mjestu je tjelesna aktivnost, neaktivnost, pardon. Određene javnozdravstvene akcije, znači mi već radimo. Dakle, mi kao Centar za preventivnu medicinu smo uključeni u sve javnozdravstvene akcije koje su povezane sa tjelesnom aktivnošću i mi u njima sudjelujemo. Ne samo da sudjelujemo na način da mi tamo promoviramo tjelesnu aktivnost. U tim javnim akcijama stručnjaci upozoravaju da bi se s tjelesnom aktivnosti trebali početi baviti još od najranijih dana. Primjer dobre prakse unapređenja osviještenosti i razumijevanja učinka tjelesne aktivnosti na zdravlje promicanjem tjelesne aktivnosti je nacionalni program Živjeti zdravo. Granica zapravo ne postoji, znači vježbati možemo početi odnosno već od malih nogu, dakle otkad dijete prohoda ga treba poticati na što veću aktivnost. Dakle, problem je u tome, danas u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj, gotovo 2/3 djece se smatra da nije dovoljno tjelesno aktivno. Što to znači nije dovoljno tjelesno aktivno? Znači da nemaju ni onih najmanje sat vremena tjelesne aktivnosti umjerenog do visokog intenziteta koji bi oni u dječjoj dobi trebali imati. Dobrobiti i tjelesne aktivnosti ne zaustavljaju se samo na poboljšanom fizičkom stanju organizma. Ono što su istraživanja pokazala da mi tjelesnom aktivnošću možemo utjecati na blaže mentalne poremećaje kao što su anksioznost, stres i depresija, no nažalost ne možemo utjecati na neke teže oblike mentalnih poremećaja i kod takve vrste aktivnosti, dakle, točno se zna da ta aktivnost mora biti aerobnog tipa. Nikad nije prekasno početi se baviti tjelesnom aktivnošću. Čak se i male stvari računaju kao vježbanje kada ste na početku. Kraća vožnja bicikla, šetnja psa ili uređivanje dvorišta, penjanje stepenicama ili pješačenje. Jedino što ne trebate zaboraviti je uživati u tome. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u emisiji Ključ zdravlja. Pratite nas idući tjedan i čuvajte svoje zdravlje.